postanemo bolesni i ne smijemo ići u vrtić. Obstruktivni bronhitis je upalna bolest donjih dišnih puteva i jedna je od komplikacija s kojom se često susreću baš najmlađi. Obstruktivni bronhitis, naročito kod male djece, nastaje zbog toga što dođe do najčešće infekcije virusima ili bakterijama i onda dolazi do otoka sluznice dišnih puteva, smanjuje se kalibar dišnih puteva, dolazi do sekrecije u dišne puteve što još više smanjuje na neki način protok zraka i remeti se ono što je najvažnije za djecu, a to je distribucija kisika i zadržavanje ugljičnog dioksida. Dakle, kisik je potreban za energetske procese, dakle za funkcioniranje organizma, a ugljični dioksid je štetan. Upravo je otežano disanje jedan od simptoma po kojem ćete prepoznati da se radi o obstruktivnom bronhitisu. Zato je važno na vrijeme reagirati. Ono što je veliki problem kod manje djece, naročito kod dojenčadi, da su ti dišni putevi vrlo mekani, da su uskog promjera, dakle uskog kalibra, da su mišići još nizu, koji oblažu dakle dišne puteve, dosta su reaktivni. Svaka mala upalac smanjuje taj protok, puno sadržaja unutra, dakle sluzi, dakle koje isto tako remeti disanje. Dobra je vijest da i najmlađi terapiju kojom se pomaže u ovakvim situacijama dobro podnose, ali izuzetno je važno uz lijekove obaviti i toaletu dišnih puteva. Redovito čišćenje nosića i inhalacija pomoći će u ovakvim situacijama. Mama Irena i Nik susreli su se s bronhitisom prije nekoliko mjeseci. On je od 6. mjeseca počeo imati taj neki noćni kašalj i mi smo u stvari saznali da je to bronhitis nakon što je 2 tjedna cijele noći kašljao i preko dana i preko noći počeo povraćati, taj je kao šlajm valjda. I onda smo išli u bolnicu utvrditi da možda ima apneju u spavanju, pa su nam tamo rekli da je to bronhitis. Iako ga muče intenzivni napada i kašlja, Nik na sreću nije imao problema s otežanim disanjem. No nakon dijagnoze dobio je lijekove za kućnu upotrebu kojih se mnogi roditelji pribojavaju. Prvo smo probali, ne znam, kak su rekli da to nije niš, da je to, ne znam, suhi kašalj od suhog zraka, a onda smo vlažili radijatore, pa probali s aromaterapijom i cijele noći da gori ona lampica sa eterišnim uljima. Probaš sve alternative, onda na kraju završiš na pumpicama. Kad ti roditelji spominješ pumpicu ili nekakav mjerač plućnog potoka, oni su u šoku. Moje dijete je astmatičar, moje dijete je doživotni invalid, a to uopće ne znaš. To je samo primanje lijekova na jedan drugačiji način nego što je to tableta, sirup ili injekcija. Kad vi date tabletu, sirup ili injekciju, taj lijek ide u krv, pa onda prolazi sve barijere i dolazi do mjesta gdje treba djelovati. Kad dajete lijek na pumpicu, on djeluje lokalno. Dakle, točno na mjestu, vrlo ga se malo resorbira u krv i vrlo malo ima štetnih nuspojava. Dakle, kad bih ja bio laik i kad bi liječio svoje dijete, uvijek volio liječiti dijete da taj lijek dođe na ovaj ili na onaj način, da dođe točno na lice mjesta vrlo jednostavno i da djeluje samo na tom licu mjesta. Kako se radi o problemima s disanjem, svaki napadaj obstruktivnog bronhitisa treba shvatiti ozbiljno. Malo dijete teže reagira na infekciju ili na alergiju ili na te atake na dišne puteve. I u takvim situacijama kad vidite da je vaše dijete, teško to sve podnosi, javite se doktor ima uvijek neko rješenje. No dobra je vijest da postoji velika šansa da ovakvi problemi s razvojem djeteta prođu sami od sebe. To nije nerješiva stvar, to ne znači da je odmah astma, to ne znači da će to biti problem za dijete cijeli život, bez obzira čak da se dokaže alergija. Djeca rastu, razvijaju se, dišni putevi se proširuju, svaka opstrukcija manje djeluje na tako jedno dijete, tako da infekcije u kasnijem recimo iza 2 ili 3 godine, prolaze vrlo jednostavno. Vrijeme će pokazati hoće li se ovakvi napadaji povući ili ne. Na vama je u međuvremenu da postanete strpljivi i naravno oprezni kada je opstrukcija dišnih puteva u pitanju.